Ibiza. Reci nam, što si prošlo sezoni, jesi li stekla kako nova iskustva? Pa naravno, novih iskustva je bilo na pretek, stvarno o tome bi vam moglo 2 sata pričati uz kavu, ali ljeto je bilo stvarno divno, prepuno raznih doživljaja i uspona i padova i iskustva je bilo stvarno na lopate, tako da evo, sad sam u fazi regeneracije i recharge, tako da jedva čekam nastupiti u Rijeci. Znamo da Ibiza baš i nije mjesto tradicionalne kulture, pa u odnosu na to, možeš li nam ukazati na neke naše razlike? Kako je vratiti se u Rijeku? Pa ja uvijek se volim vratiti u Rijeku, pošto je Rijeka moj dom i nekako tu sam odrasla, ali definitivno je dosta šok i kontrast. Ibiza živi elektroniku, sve je podređeno tome, tako da u Rijeci je nekako su stvari orijentirane na nekakve druge spektre i segmente, tako da ne znam, nisam još dovoljno dugo da mogu možda dati pravu evaluaciju, ali za mene Rijeka itekako jedan lijepi kulturni grad. Jesi li znala da smo mi kandidati za Europsku prijestolnicu kulture? Čula sam za to i stvarno sam sretna i ponosna, nadam se da ćemo proći. Da li bi naša eventualna pobjeda pridonijela razvoju riječke kulture? Pa sigurno, mislim, sama kandidatura je velika stvar i mislim da i to donosi veliki marketinški na neki način pomak, a kad bi pobjedili, mislim kad bi Rijeka osvojila tu titulu, mislim da bi to donijelo puno više ljudi iz raznih dijelova svijeta, to je velika reklama, tako da mislim da bi to bilo super za naš grad svakako. Jesi li ti involvirana naš razvoj u kandidaturi za Europsku prijestolnicu? Pa jesam na neke svoje načine, ajmo reći. Mislim, ja se trudim sa svojim timom ljudi s kojim radim da mi poguramo neke stvari koje mi mislimo da možda malo zaostaju za nekim drugim svjetskim prijestolnicama, ali svakako mislim da bi svako od nas trebao na neki svoj način pogurati stvari koje može. Tako da svi dobijemo ono što u biti Rijeci treba, to je taj epitet predstavnice kulture. Sjeti se kad si kod nas počela djelovati, kako si se tada osjećala i kako se osjećaš sada? Jao, isto. Možeš li nam uopće reći tvoj rad, da li izvlači neke emocije iz tebe i kakve emocije? Pa naravno, mislim, zato se bavim s ovime jer to iz mene izvlači apsolutno sve što imam i veliku ljubav i veliku strast, zato to toliko i predano radim. Ali zanimljivo je da si me to pitala, jer baš danas cijeli dan razmišljam kako se osjećam ko prvi put. Znači isto koji prije 10 godina kad sam nastupala tu po malim lokalima i u stereju, ne znam, sve to danas osjećam isto tako uzbuđeno, isto sam spremala set 1 dana i tako da moj trud je i dalje isti. Kao osoba si poznata po prenošenju svoje dobre vibre, možeš reći što ćeš još večeras prenijeti publike u klubu Cepa? Pa puno dobre energije, spremala sam puno dobre glazbe, pripremili smo super light show, lasere, neke lude, tako da mislim da će posjetiteljima definitivno ovo biti nezaboravna noć. Thank you.